Pozdrav svima, danas je sa vama Mitrić, pošto Ropeta jebu crnci pa nije mogao da snimim video. Uglavnom, pokazat ću vam danas kako da kardujete Japan Crate, samo malo. Uglavnom, znači, idete na ovaj sajt, registrujete se, kucate ovdje Japan na Cratejoy, ostavit ću vam sve linkove, opet smara, jebem ti lebac. Znači, onda idete subscribe now. To uradite, izaberete bilo koji, ja ću mini, ajde. Tako, i samo malo. Ovdje izaberite obavezno, na primjer, izaberite Sloveniju. Pošto ne može za Srbiju sad, kako se zove, kasnije ćete promijeniti i stiće vam u Srbiju. Uglavnom ovdje popunite kako se zove za Sloveniju, tipa stavite Slovenija, samo malo. Slovenija. Stavite ovdje vaše ime, prezime. Sad se vidjela moja adresa na sekundu. Znači, stavite ovdje, na primjer, Ljanska cesta 24. Ukucate ovdje litija, na primjer. I to je to, ovdje ukucate, možete 1000 ukucati. I znači idete, samo izaberite karticu, dodate novu karticu, uzmite sa checkneta ili sa bedirka. I kako se zove, idete place your order. Kad to završite, sad ću ja to uraditi pa se čujemo. Evo ovako, sada kad ste to uradili, idete onda ovdje na ovaj kurac, na Japan Crate, i taj ću vam link ostaviti. Vidite forgot password i ovdje ukucajte mail na koji ste taj kurac registrovali. Znači, idem na Gmail. Mitrić, mislim da je mitrik961.com, sad ću da proverimo. Znači, evo, naručili smo. Potvrđeno je 961.gmail.com. Samo malo, sad 961. Ok, jeste, submit. Sad, da, ona je već napravila order na ovom, a ovaj nije cardable, znači, evo ovako, preko ovog cardujemo Cratejoya. Znači, Japan Crate, idemo ovdje. I ukucate, znači, ovdje password, evo ovako, na primjer, ukucajte bilo što, vaš password koji želite, ja ću ovako. Znači, submit, da li jeste, znači, kucam ovdje. Jeste, znači, odete na ovaj kurac, sad ćete ovdje, kako se zove, sačekati malo. Samo malo, ovdje je create one order, što se tiče ovog Cratejoya. Znači, thanks for ordering Japan Crate, Cratejoy account. Znači, samo malo. Payment info, evo, subscription. Znači, evo ga. Znači, to je poručen taj kurac i ovdje ćete ići edit. Sada ovdje ćete dodati adresu, izabrat ćete, kako se zove, Srbija, mislim. Srbija. Ovdje ukucate, na primjer, Milan, vaše ime, prezime. Milan Mitrić. Ovdje ću kucati ja. Ajde, opet ću nešto u Ljubljani. Ne, sad ću u Beogradu, ajde. Ne znam koja, ajde. Beograd map. Mape. Znači, sad ćemo naći neku ulicu u Beogradu. Dušana Radenkovića. Ok, znači idemo. Sad nešto da proizlazi mrtvi voz. Znači, Dušana Radenkovića ćemo staviti na ovaj kurac. Dušanka. Da li je Dušanka? Dušana. Dušana Radenkovića. Znači, šta je ovo? Valjda je ovaj kurac. Broj, recimo 52. Beograd. Crate. Eto ga, znači to je
urađen, znači stiće vam 100%, ja ću slikati, doduše mene je stizla u Sloveniji, ali stiće u Srbiju. Znači, nema nikakvog cancela, nikakva govna. Sad ćemo... Evo ovako, već mi je pre poslalo ovaj kurac, nisam video, znači da dodam evo ovako, znači sa Japan Crate-a. Rekli su kako se zove da je postavljen, evo vidite kada danas je 6. juni. Znači da je, kako se zove, placeovan, uglavnom, kako se zove ovaj kurac. Vidite, znači, ako želite da promijenite neka sranja, kako se zove, javite im u roku 24 sata i hvala, evo, vidite. Znači, postavljena je poručbina, kako se zove, stavit ću još editovać descripciju kad bude ship, tako da ne bude oni koji ne veruju i ostala govna. Postavit ćemo i sliku, rekao sam, ostavio sam već, kako se zove, kutije slike, da mi je stiglo i eto, to je to od mene, uživajte.